milosrđe uđe sada u njih. Ozdravi, Gospodine, njihova srca. Udijeli im novo srce, novi duh. Svaku dušu Isuse krsti, koja još nije krštena Duhom Svetim. Ako postoji neka prepreka, oslobodi, ti možeš jedini slomiti okove. Ti nas možeš osloboditi, izliječiti. Ti si, Isuse, naš ljubljeni liječnik. Ti si naš lijek. Ti nas liječiš svojom ljubavlju. Hvala ti za svako ozdravljenje. Hvala ti za svako čudo. Hvala ti za braću i sestre koji su ovdje prisutni, za svakoga pojedinačno. Hvala ti za njihove obitelji. Ozdravi, Gospodine, njihove obitelji. Ispuni ih svojom ljekovitom snagom. Neka tvoja presveta krv prostruji njihovim venama, rukama, nogama. Neka ih ozdravi tvoja krv koja daje život od svake bolesti u duhu, duši i u tijelu. Hvala ti, Isuse. Slušajte glas Gospodina u svome srcu. Vi ste ovdje došli zato što vas ljubim. Moji putovi su putovi mira, radosti i slobode, koja je potrebna za ljubav. Oni koji hode mojim putovima postižu ispunjenje svih svojih želja. Oni koji hode mojim putem postaju sveti i jaki. Oni koji hode mojim putem imaju život, budućnost i potomstvo. Predaj mi, brate i sestro, sve što imaš, da te mogu blagosloviti svakim blagoslovom, duhovnim i materijalnim, kao što sam blagoslovio Joba, te je nakon bolesti i nesreće dobio više nego je imao u početku. Predajte mi sve svoje boli i brige, bolesti i nesreće, i hodite mojim putevima na kojim vas čekaju blagoslovi. Ja sam ja, usta zi Boga svoj.
Blagoslovljena je zemlja gdje ljudi mole. Blagoslovljena zemlja gdje ljudi slave Boga. Blagoslovljena zemlja gdje se ruke dižu k nebu da traži blagoslov. Blagoslovljena je zemlja gdje se čuju molitve psalama i duhovne pjesme. Blagoslovljena zemlja koja se obrađuje uz pjesmu. Blagoslovljena zemlja koja daje urod svoj. Blagoslovljena zemlja puna zelenih pašnjaka sa bezbrojnom stokom. Blagoslovljena zemlja puna cvijeća i vrtova. Blagoslovljena zemlja puna zahvaljivanja. Naše rane svojom krvlju, otkupi nas po snazi svoga križa. Daj Isuse, mi smo ranjena djeca, dodirni nas svojim ranama, izliječi rane našega srca. Molimo te, Gospodine, ozdravi našu prošlost, sjećanje, djetinstvo, rano i kasno, mladost, naše emocije. Jedini ti nas možeš iznutra izliječiti, duhovno ozdraviti, kako bismo bili sveti, radosni i slobodni. O Gospodine, molimo te da uđeš u svaki trenutak našega života. Tamo kada smo doživjeli šokove, strahove, stresove, uđi u vrijeme rata, kada smo gledali smrti u oči, ako nam je netko stradao, tko nam je posebno bio bliz, Isuse, budi tamo, poljubi tu ranu. Ti, Isuse, želiš da budemo zdravi u duhu, duši i u tijelu. Ti, Isuse, dobri, čezneš da nas ozdraviš. Ja te molim za sve one koji su ovdje, da ih ozdraviš po svojoj prisutnosti i ljubavi. Isuse, osobito te molim za ovdje malu prisutnu djecu. Pohodi svako dijete, dodirni ga, oslobodi svako dijete od svih strahova, noćni mora. O Gospodine, molimo te za svu školsku djecu, blagoslovi njihovo pamćenje, daj da budu radost svojim roditeljima, svojoj crkvi i svome narodu. Isuse, ti na poseban način voliš mlade, molimo te za sve mlade koji se ovdje nalaze. Oslobodi naše mlade od duha bludnosti, grijeha prije braka, daj da ovi mladi budu tvoji mladi. Gospodine, udijeli im snažan dar ljubavi, da se mogu čisto ljubiti bez grijeha, bez strasti i požude, kako bi bili sretni u braku. Odveži one koji su svezani, samo ti možeš raskinuti okove. O Gospodine, molimo te za sve bračne parove koji nemaju djece. Blagoslovi ih djetetom u roku od godinu dana. Prikazujem ti one bračne parove koji su u krizi, čiji brakovi se lome. Obnovi, Gospodine, snagu sakramenta ženitbe. Obnovi snagu svih sakramenata, svih sedam darova Duha Svetoga. Molimo te, Gospodine, za one koji su u kolicima, ojačaj njihove kosti, njihove noge. Neka
živa voda Duha Svetoga uđe sada u njih, neka ih potpuno oslobodi i ozdravi. Tebi je sve moguće, ti si uvijek isti, jučer, danas i zauvijek. O Gospodine, molimo za svaku obitelj koja je ovdje prisutna, daj da svaka naša obitelj bude kreposna, ponizna, da bude poput tvoje obitelji iz Nazareta. Gospodine, molimo za one koji su žalostni, oslobodi ih od duha žalosti, utješi ih, obriši svaku suzu, dodirni svako srce. Molimo te za udovice, udovice, za samce, za one koji su u velikoj tjeskobi, koji imaju veliki poteškoća, financijskih problema. Isuse, pohodi sve one koji su ti došli, otvorena srca. Molimo te za sve stare koji se nalaze ovdje. Daj da u staroj dobi osjete tvoju blizinu, tvoju prisutnost, da se ne boje ni smrti ni bolesti. O Gospodine, pohodi svećenike, bogoslove, časne sestre, daj da svi budu veliko svjetlo u tvojoj crkvi, u tvome narodu. Poškropi nas, Gospodine, svojom presvetom, predragocjenom krvlju. Očisti nas od svega onoga što je nečisto, što nisi ti i što nije od tebe. Dok primamo Božja ozdravljenja, pjevajmo Gospodinu. Kriste, ja te molim sada, po zaslugama tvoje trnove krune na glavi, da ozdraviš sve one koji imaju bolest na glavi. Braći i sestre, dok ja molim, vi polažite ruke na onaj dio tijela koji je bolestan dok teče molitva. Gospodine, pomaži njihove ruke, daj da njihove ruke budu tvoje produžene, znakovi tvojih ruku. Gospodine, molim te za one koji imaju epilepsiju, koji su psihički bolesni, pomaži njihove glave, pomaži ih uljem radosti. O Gospodine, molim te za one koji slabije vide, smiluj se njihovim očima i ozdravi. Smiluj se njihovim ušima, ozdravi, molimo te sve one koji imaju defekt na ušima, kao što si ozdravio onu ženu u Njemačkoj. O Gospodine, molim te za one koji imaju bolest na sinusima, kožnu bolest, koji imaju suvišne mladeže na licu, bolest na zubima, na desnama, na jeziku. Dodirni ih, molimo te, Gospodine, svojom ljubavlju, svojom prisutnošću i cijeli. O, Gospodine, neka tvoja krv pročisti njihovo grlo, ozdravi njihove glasnice. Molim te, Gospodine,
po zaslugama tvojih presvetih rana, probodenih ruku i nogu, da ozdraviš njihove ruke. Ozdravi, molimo te, one koji ne mogu otvoriti ruku. Daj da mogu ih podignuti i tebe slaviti. Gospodine, molimo za one koji imaju bolest u koljenima ili imaju problema sa venama, oštećene kosti, da ih sada ozdraviš i ojačaš po probodenim svojim nogama. Gospodine, molimo te za one koji imaju ravna stopala, da im udjeliš nove lukove, kao što si mene ozdravio i meni podario nove lukove. Gospodine Isuse, tvoje srce bilo probodeno na Kalvariji, iz tvoga srca istočila se krv i voda. Neka se sada tvoja krv istoči, neka uđe u njihova srca, da ih ozdravi od bolesti visokog i niskog tlaka. Udiri im, Gospodine, novo srce, novo fizičko srce. Molim te, Gospodine, da tvoja krv pročisti njihova pluća, njihova crijeva, ozdravi njihov želudac, neka pročisti njihova pluća skroz naskroz. Daj da mogu udahnuti tvoj dah, tvojega svetoga duha, u ime Isusa Krista, ovdje prisutnoga, zapovjedam duhu šećerne bolesti, dijabetisa, da nestane, da napusti svaku osobu koja je bolesna. U ime Kristovo, neka se stvori nova gušterača, neka se stvori novi organi. Molimo te, Gospodine, po zaslugama svoga bičevanja, da ozdraviš sve one koji boluju na leđima. U ime Isusovo, naređujem, zapovjedam svim kralješcima da se poredaju, svakoj kičmi, naređujem u Isusovo ime, da ozdravi, da bude simetrična. Gospodine, molimo te za one koji imaju bolest na kukovima, na genitalnim, seksualnim organima, da ih ozdraviš ovoga časa, daj da svjedoče da si ih ozdravio dok se budu vraćali kući. Isuse, položi ruke na one koji su u kolicima, koji imaju štake, oslobodi ih, obnovi svoja čudesa, neka svi vide da si ti spasitelj i Gospodin. Jedini put, istina i život, naš ozdravitelj. Gospodine Isuse, ti znaš ono što im treba. Iscijeli ih svojom ljubavlju, oslobodi ih, preobrazi ih, ispuni ih potpuno svojim svetim duhom. Neka tvoja sila uđe u njihova tijela. U ime Isusovo, neka ozdravi ono što je bolesno. Neka se zacijeli sve ono što je ranjeno. I neka se obrate svi oni koji su potrebni obraćenja. Hvala ti, Isuse. Svima koji su nas povrijedili, ako je još nešto ostalo, oprostimo Bogu ako smo prigovarali da je On kriv, što se nešto dogodilo. Oprostimo samima sebi. Oprostite svojim roditeljima, ocu i majci, svojim bližnjima, prijateljima, svojim profesorima,
policajcima, svećenicima, častim sestrama. Oprostite sada pred Isusom sve ono što ste bili zlostavljani u obitelji i što mislite da nekoj osobi nikad i što ste rekli da nećete oprostiti. Sada je došao trenutak praštanja da bismo bili nova stvorenja, nanovo rođena, vođena Duhom Svetim, potpuno transformirana s Isusovom snagom, da je možemo dijeliti drugima, da možemo zapaliti druge, one u obitelji koji su daleko od Isusa. Ponoviti za mnom, braću i sestre, čin posvete. Ja se sada posvećujem, ja se sada posvećujem i prikazujem, i prikazujem presvetom srcu Isusovu, presvetom srcu Isusovu i bezgrešnom srcu Marinu. I bezgrešnom srcu Marinu. Amen, aleluja. Amen, aleluja. Otvorite svoje ruke prema Gospodinu dok molim zaziv Duha Svetoga. O Gospodine, otvori nebesa, prospi svoje milosti, svoje plodove, karizme, darove na sve duše, na one koji su ovdje. Molimo te za dar poniznosti, poslušnosti, za dar dobrote i nježnosti, za dar samokontrole. Udjeli im, Gospodine, snagu u njihova srca. Molimo te za plodove Duha Svetoga, za velikodušnost, za iskrenost, sladavanje. Gospodine, molimo za sve darove o kojima govori Sveti Pavao, za dar molitve u jezicima, za darove kliktanja u jezicima, darove proroštva, za dar ozdravljanja, dar čudesa, spoznanja mudrosti, za dar izvanredne vjere. A osobito te, Gospodine, molimo da svi koji su ovdje budu dobri ljudi, budu dobri kršćani, dobri i sveti očevi majke, da budu dobri mladi, da svi oni koji su ovdje, kada susretnu one koji nisu bili, da prime oslobođenje i ozdravljenje. Molimo te, Gospodine, pohodi i one koji su htjeli doći, a nisu mogli. Pohodi one naše u bolnicama, blagoslovi lijekove koje uzimaju, daj da po lijekovima mogu prihvatiti ozdravljenje. I njih, Gospodine, pohodi i sve ispuni Duhom Svetim. Neka svaka duša koja ovdje došla doživi najveće ozdravljenje, da bude potpuno krštena Duhom Svetim, bude potpuno zahvaćena Duhom, da se svima dogodi ono što se dogodilo Mojsiju, što se dogodilo Svetom Pavlu, Isusu kad se Duh Sveti spustio, da se dogodi ono što se dogodilo apostolima, jer mi smo, braćo i sestre, oni koji nasljeduju ono što su činili, što je činio Isus,
što su činili apostoli. Isus hoće biti naše produžene ruke, naš glas, naš hod. Isus želi da hodamo njegovim stopama, njegovim karakterom, da budemo slični kao Isus, puni ljubavi, puni mira i snage. Hvala ti, Isus. Hvala ti, Isuse. Ja ću sada podignuti Isusa koji je ovdje presvetom sakramentu i za vrijeme blagoslova, braćo i sestre, gledajte u Isusa, zavapite u svojim potrebama. Sada se događa najviše čudesa i ozdravljenja u svim crkvama diljem svijeta. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kirije eleison. Kriste eleison. Kirije eleison. Sada vas molim da napravite prostora kroz sredinu dvorišta, kao i za pričest. Ja ću pronijeti Isusa i molim vas, nemojte dodirivati, da bude savršeni mir, pjesma, slavljenje za vrijeme dok Isus bude hodio među vama, pjevat ćemo Isusu. Isus vas ljubi, braću i sestre, i On želi čuti da vi njega ljubite. On je ovdje, živ je. Ovo je trenutak koji će promijeniti možda tvoj život. Ne boj se Isusa. Isus te ljubi. Ako imaš njega, imaš sve.